Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. Danas se nalazimo na jednom posebnom mjestu. Nalazimo se u Baretani 1991 Bjelovar. Ovo spomen područje ima niz vozila iz povijesti Domovinskog rata, onako kako se ona izgledala 1991. godine. Cilj nam je kroz idućih nekoliko mjeseci istražiti ovaj cjelokupan postav i iskreno zahvaljujem osoblju koje vodi brigu o ovom spomen parku, što nam je omogućilo pristup svim ovim vozilima. Započet ćemo od jednog posebnog vozila, tenka koji je proizveden u najviše komada u povijesti ratovanja i naravno koji je bio najbrojniji u jugoslavenskoj i hrvatskoj vojsci. Radi se, pogodili ste već, o T-55, koji se nalazi ovdje iza mene. Ovaj tank ćemo obraditi kroz serijal od 4 nastavka. U prvome, ja ću vam predstaviti njegov postanak i njegovu ulogu u sovjetskoj doktrini i povijesti. U drugom nastavku ćemo istražiti njegove varijante. U trećemu ćemo pogledati ga u kontekstu jugoslavenske i hrvatske vojske. I na posljedku, u 4. epizodi, ćemo imati priliku ući u sam tank i istražiti ga iznutra. Da nam pomognu, danas su tu s nama Marin Sabolović i Viktor Trumbetaš. Pa, krenimo! Naša priča počinje u Drugom svjetskom ratu. T-34 je ušao u službu 1940. a odmah je započeo razvoj na njegovom nasljedniku T-34M. Međutim, izbijanjem Drugog svjetskog rata, sav fokus je bačen na proizvodnju T-34. Taj tank je dobio prvi dio Drugog svjetskog rata, ali je 1943. godine bio malo zaostao u odnosu na moderne njemačke protivnike. I tada su se Sovjeti našli pred problemom. Kako da nastave dalje? Na koji način da nadograde svoj tank koji više nije bio dovoljan, nije više bio nadmoćan u borbi? S jedne strane išlo se na usavršavanje i nadogradnju T-34, a sa druge strane proizveden je novi prototip T-44 koji ima osnovu T-34M koji je bio zanemaren 3 godine ranije. No, ratna realnost je bila da je T-34 bio pobjeđivao bitke, ali i bio izgubljen u velikom broju. Čak 2/3 T-34 proizvedeni tijekom rata je uništeno u Drugom svjetskom ratu. I zbog toga je bilo potreba da se stalno nadoknađuju s novo proizvedenim tenkovima i zato je donesena odluka da T-34 ostane u proizvodnji, ali kao nadograđena varijanta T-34/85. Tank T-44 imao taj isti top, bio je bolje oklopljen, bio je moderniji, ali nije bio dovoljno bolji da bi opravdao zastoj u proizvodnji T-34. Idemo malo naprijed. T-44 je ušao u ograničenu proizvodnju, ali nije vidio borbu. Završetkom Drugog svjetskog rata nestaje taj pritisak njemačke invazije i novi tank može ući u proizvodnju. Od 1946. do 1948. radi se na prototipovima i tako dobivamo prvi T-54 koji je uzeo za osnovu T-44 i još je nadogradio posljeratnom tehnologijom. Dizajner je isti, Morozov, koji je od Kočkina svojedobno i preuzeo T-34. Novi tank je imao svojih problema u početku. Prvih 200 komada je proizvedeno sa kupolom drugačijeg dizajna prije nego što su došli do ovog. I ti tenkovi nisu nikad korišteni. Kad se proizvodnja zaustavila i ponovno pokrenula kasnije krajem 40-ih, onda tek imamo ovaj karakteristični oblik kupole. Tank je bio velik uspjeh. Bio je toliko dobar da je učinio IS-2, IS-3 i IS-8, odnosno T-10, zastarjelima, zato što ti teški tenkovi nisu nudili ništa bitno u odnosu na karakteristike T-55. Tank se proizvodio u Sovjetskom savezu, u Čehoslovačkoj, u Poljskoj i u Kini. Tijekom vremena je naravno nadograđivan i izvezen je u ogromnom broju primjeraka. Spomenuo sam već da ovo tank je proizveden u najviše komada u povijesti. To je otprilike blizu ili taman na 100.000 primjeraka kroz ukupno 40-50 godina koliko je bio u proizvodnji, a proizvodio se sve do kraja 80. godina u Poljskoj i u Čehoslovačkoj. T-54 je nadograđivan s vremenom kroz razne manje mehaničke nadogradnje, kroz poboljšanje glavnog topa, iako je to ostao isti top u konačnici, no prava prekretnica dolazi u 56. kad je izbačen novi model T-55. U odnosu na T-54
Glavna razlika je bila u NBC zaštiti. Naime, bojno polje 50-ih je bilo nuklearno bojno polje. To su svi analitičari sa svih strana smatrali da vozila u idućem ratu moraju biti spremna na to da će bojište biti kontaminirano radioaktivnim materijalom. I zato je uvedena NBC zaštita, prva u svijetu, prije zapadnih tenkova, na način da je tenk iznutra mogao osiguravati zalihu kisika i spriječiti ulazak svih tih radioaktivnih ili kemijskih čestica koje bi naudile posadi. T-55 je i dalje nadograđivan i tih varijanti u ovom trenutku ima previše. Dodani su sustavi za noćno promatranje, poboljšana je optika i u nekim kasnijim varijantama čak je uveden i reaktivni oklop i još neke druge nadogradnje. No, u svojoj osnovi tenk je ostao istog oblika i njegovi nasljednici su zapravo odvojeni modeli. To je bio naravno T-62, 64 i nadalje. No, to je priča za neki drugi video. Što se tiče tehničkih karakteristika ovoga tenka, one su vrlo impresivne za svoje doba. Top je bio kalibra 100 mm, prerađen je iz mornaričkog topa. Bio je za svoje doba izniman. Probijao je oko 200 mm oklopa na 2 km sa inicijalnim granatama, no kroz nadogradnje poput boljih granata s kumulativnim punjenjem i podkalibarskih projektila, to je naraslo i na 280 do 300 mm u 60-ima, do 350 sa penetratorima od Wolframa u 80-ima, a Izraelci su čak ubacivali svoje granate penetrator iz britanskog topa L7 od 105 mm i s njime doseže do 390 mm proboja. To je neka njegova ultimativna varijanta. Što se tiče oklopa, on je također bio odličan za svoje doba. Tenk je započeo sa prednjom pločom od 100 mm oklopa pod nagivom od 60 stupnjeva, no sa vremenom to je naraslo na 120 mm, budući da je kut tako velik 60 stupnjeva, to se u praksi efektivno poduplava, tako da granata mora probiti 240 mm oklopa. Prednji dio kupole ima oklop od 200 mm, što se stanjuje na 130 kako idemo bočno i naravno tanje je na boku i na stražnjoj strani tenka. Što se tiče mobilnosti, ovaj tenk je dobro opremljen da ratuje na bojištima na kojima je Rusija predviđala da će ratovati, a to su uglavnom njihove pustopoljine, dakle njihova konekcija sa Europom. Taj teren je težak, blatnjav, znamo za raspučicu, a znamo i za snijeg koji je problem jedan dobar dio godine. Zbog toga ovaj tenk opremljen sa dizelskim motorom od 500 konjskih snaga koji se nalazi otraga, radi se o V12 dizelu sa 12 cilindara. Kasnije je to nadograđeno na 581 konjsku snagu, a neke druge države, kako ćemo vidjeti u idućoj epizodi, su to povećale još i više povećale njegovu mobilnost. Što se tiče gusjenica, one su klasične čelične, ima 5 velikih kotača i pogon je na stražnjem dijelu gusjenica. Ove gusjenice su karakteristične sovjetske, što znači da nemaju gumene umetke koje često imaju zapadni tenkovi. To znači da u principu uništavaju cestu po kojoj voze, ali u sovjetskoj doktrini to nije bio problem, zato što se i onako je namijenjen za ratovanje na blatnim poljima Ukrajine, Bjelorusije ili gdje god već bi NATO napao Sovjetski savez. Gusjenice su vrlo široke i osiguravaju odličnu trakciju u svim tim teškim, mokrim i terenima na kojima je namijenjeno da tenk djeluje. Skrenuo bi pozornost i na kupolu. Ona je preuzeta u obliku sa tenka IS-3, ima ovaj karakterističan oblik obrnute zdjele koji svi sovjetski tenkovi od IS-3 koji je ušao u službu krajem Drugog svjetskog rata nadalje imaju, no radi se o vrlo dobrom obliku. Sa zapada bi prigovorili da to ograničava prostor koji je dostupan za posadu. No, ergonomija nikad nije bila visoko na popisu prioriteta Sovjetskog saveza, a ovaj oblik kupole je zapravo balistički vrlo dobar, zato što nema nikakvih zamki, nema nikakvih kuteva iz kojih bi se projektili mogli odbiti dolje u trup tenka, i on osigurava da se projektili, ako je moguće, ako ne probiju odmah tu kupolu, odbiju uvis, dakle da nema te dodatne opasnosti. Što se tiče ergonomije, ona je daleko od sjajne, to ćemo vidjeti u kasnijoj epizodi. No, Sovjetski savez je radio tenkove prema prosjeku ročnika koji su imali i stoga ako ste pripadali ekstremu što se tiče visine, ako ste bili previsoki ili preniski u odnosu na prosjek, žao mi je, tenkovska karijera nije za vas. Sovjetska vojska je bila
ročnička. I stoga je ovaj tank bio napravljen da se uklopi u tu doktrinu. Ne samo svojim gabaritima, nego svojim općenitim karakteristikama. On je bio izvrstan u doba kad se pojavio, ali kako je vrijeme prolazilo, tako je bio sve manje konkurentan, no i dalje ostao u proizvodnji. Ovo je doslovno narodni tank kao što bio i T-34. Napravljen je da bude jednostavan, pouzdan, robustan i da ročnik sa malo treninga može naučiti kako se s njime upravlja. Proizvedeni su, kako sam rekao, u oko 100.000 primjeraka, izvezeni su po čitavom svijetu i dan danas su u službi oko 50 vojski diljem svijeta. Imali su naročito veliku ulogu i još uvijek imaju u Africi i u Aziji, a vidimo i čak u moderno doba i u sukobima u Ukrajini, gdje su ih i Ukrajinci i Rusi izvukli iz skladišta, koriste ih kao potporu umjesto borbenih vozila pješaštva koje nemaju, i onda koriste ove stare tenkove za potporu pješadiji, jer oni su jednako i učinkovitiji u toj ulozi od modernih borbenih vozila. Što se same borbe tiče, naravno ne mogu transportirati pješadiju. Vidjeli smo također da ih koriste kao bombe, to jest napunili su ih eksplozivom i na taj način i kao zaštićene bombe šalju na ukrajinske rovove da ih probiju. I vidjeli smo neke spektakularne eksplozije kad su ih Ukrajinci uspjeli uništiti prije nego što dođu do njihovih rovova. Dakle, što se tiče odgovora zapadnih sila na ovaj tank, on je došao vrlo brzo. Tijekom mađarskog ustanka 1956. godine, jedan ovaj tank je zarobljen u borbama i odvezen do britanske ambasade. Tu su britanski vojni atašeji imali priliku pogledati T-54, vidjeti koji je potencijal njegovog topa i koliko je debeo njegov oklop. I vijesti nisu bile dobre. U to doba Britanci su imali Centurione naoružane 20 funtašima od 84 mm i odmah je pokrenut odgovor, razvoj novog topa, to je onaj čuveni britanski top L7 od 105 mm koji je bio u službi sve do prvih Abramsa. A i dan danas je opasan i zanimljivo ugrađen na neke varijante ovog tenka, o čemu ćemo čuti u idućoj epizodi. Sa američke strane to je također izazvalo potrebu da se proizvede nasljednik tenkova M47 i M48. Patton, proizveden je M60 kao odgovor, no onda je naravno u igru već ušao i sovjetski T-62 i utrka u naoružanju se nastavila. Sve u svemu, ovaj tank ima stvarno epohalnu ulogu u drugoj polovici 20. stoljeća. Imao je ogroman utjecaj na razvoj i doktrine i poimanja što oklopno vozilo može biti. Pretečaj pojma modernog glavnog borbenog tenka, main battle tank, i također može se reći da je riječ o apsolutno uspješnom dizajnu. U doba dok je bio aktualan, bio je moćan ili moćniji od svojih protivnika. U doba kad je zastario razvojem tehnike, što se naravno prirodno događa kod tako velikih ulaganja u naoružanje, i dalje je izvožen u države koje inače, da nisu imale pristup ovako jeftinom i pouzdanom tenku, vjerojatno ne bi uopće imale oklopne snage. Stoga u situacijama kad nemate tank, a dođe T-55, u problemu ste. I to je uloga koju on i danas ima u modernom ratovanju u svim tim državama van Europe i zbog toga je vjerojatno da će ostati u službi još koje desetljeće i da ovaj tank nije još rekao svoju zadnju riječ. Hvala na slušanju, nadam se da se vidimo i idući put. Nastavljamo ovaj serijal kroz još, kako sam rekao, 3 epizode u kojima ćemo istražiti varijante ovoga tenka, njegovu povijest u hrvatskom kontekstu i na posljedku u zadnjoj epizodi ćemo i ući u sam taj tank. Stoga vas molim da se pretplatite na kanal kako ne bi propustili te buduće epizode, bit će vrlo, vrlo zanimljive. Nadam se da se uskoro opet vidimo.